sredinom proljeća 91. U malenom mjestu Trsteniku. Mladi su momci i djevojke svojim srcima i dušom došli i postali postrojba za pamćenje. Crne mande otrovne, za neprijatelja nepobjedive, nizali su uspjehe i pobjede za slobodu Hrvatske. Izašli iz ognja pakla, vinuli se u visine, potukli su orlove bele, Arkanovce, niške specijalce i Martićevce, ni krvni znoj tada nisu štedili, jer srca su im kucala za slobodu Hrvatske. Crne mande otrovne, za neprijatelja nepobjedive, nizali su uspjehe i pobjede za slobodu Hrvatske. Elitni ratnici Zengi, najbolji kad je najteže, lome kičmu neprijatelju Za slobodu jedinu. ljubav koju su nosili, nisu se bojali, nego su bez straha pokorili okupatora. Crne mande otrovne, za neprijatelja nepobjedive, nizali su uspjehe i pobjede za slobodu Hrvatske. Danas i 30 godina nakon velikih pobjeda, pamte se slavni dani, heroji se ne zaboravljaju, već pamte za slavu pobjede, vječno su ispisana imena slavne postrojbe, herojske nam vojske Hrvatske.